Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Ministar poljoprivrede Davor Romić na prvoj sjednici vlade rekao je da postoji nekoliko otvorenih pitanja, poput neriješene obveze Hrvatske prema Europskoj uniji u vezi sa špekulativnim zalihama šećera. U sklopu s ugovorom o pristupanju utvrđena je obveza uklanjanja 37.138 tona prekomjernih količina do 31. ožujka 2015. rekao je Romić. U slučaju da se obveza ne izvrši, moramo platiti kaznu od 16,7 milijuna eura. Preostalih 60 dana nije dovoljno za izvršenje te obveze, napomenuo je Romić, dodajući da će zatražiti produljenje roka za najmanje 4 mjeseca. Detaljnije o mjerama za spas poljoprivrede vjerojatno ćemo doznati u nadolazećem razdoblju. A evo što je o poljoprivredi kao strateškoj grani gospodarstva na istoku Hrvatske rekao novi ministar gospodarstva Tomislav Panenić. U pregovorima koje je MOST vodio i sa domoljubnom koalicijom, isto tako i koalicijom Raste, poljoprivreda je stavljena kao jedan od prioriteta. Ne samo da smo pregovarali, nego smo i preuzeli odgovornost upravo za sektor poljoprivrede. Kolega Romić, s kojim sam zajedno u zgradi, i vjerujem ne samo da ćemo dijeliti zajednički prostor, nego isto tako ćemo se moći savjetovati i upotpunjavati. Nama je ovdje jasno da velike tvrtke, one imaju svoje planove koje, vjerujem, i njihovi direktori ovdje i na terenu realiziraju. Ono što nama ostaje, to je sveobuhvatna reforma vezano za poljoprivredno zemljište, gdje je velika, znači, naglasak upravo i na tome da zemljište koje je u vlasništvu Republike Hrvatske se pravednije razdijeli. I mislim da je ovaj model dugoročnog zakupa, gdje bi naglasak bio na poljoprivredna gospodarstva, upravo nešto što i očekuju od nas. Prema tome, to je početak priče koju mogu reći. I to je priča koju će voditi ministar poljoprivrede. U onom dijelu je ministarstvo gospodarstva će dati naglasak, a to je da poljoprivredni proizvodi koji su primarni, da oni ne odlaze više iz ove županije negdje dalje na preradu ili da se samo izvoze, nego da osmislimo cijeli lanac do krajnjega proizvoda. Prema tome, s moje strane, poduzetnici, isto tako i tvrtke, koje će ovdje planirati isto i želiti potporu od ministarstva, gospodarstva i odnosit će se na preradu upravo, znači, poljoprivrednih proizvoda koji nastaju ovdje, će imati moju punu potporu. To je zapravo nešto što mi želimo. Ne samo da imamo poljoprivredu jaku, nego da imamo industriju koja to je poljoprivredne proizvode, osnovne poljoprivredne proizvode prerađuje u krajnje proizvode za potrošače. S obzirom na trenutačno stanje hrvatske poljoprivrede i sve probleme s kojima se susreću mali i srednji ekološki proizvođači, novoosnovani Centar za ekološku proizvodnju i održivi razvoj Vukovar za njih bi mogao biti dobra vijest. Edukacije, udruživanje i zajednički izlasi na tržište nešto je od predstavljenih planova koji su mogli čuti okupljeni u županijskoj vijećnici u Vukovaru. Da malim i srednjim proizvođačima nije lako, nije neka novost. Uzeti svoj dio tržišnog kolača ekološkim proizvođačima često je nemoguće. Oni nisu dobro organizirani, to moramo priznati. S druge strane, čudni smo. Evo, kad imate sada ekološku proizvodnju, šta je paradoks? Dakle, vi sad ekološku jabuku ne možete prodati u hrvatske vrtiće. Zbog toga što po javnoj nabavi uvijek će ona koja je konvencionalna biti jeftinija, što ne daj Bože dođe čak izvoza pa ona 3 puta jeftinija. I dakle, oni koji to žele, trebali rušiti tržnu utakmicu ili rušiti sustav javne nabave. Naši proizvođači znaju kvalitetno i dobro proizvesti proizvod. Oni su vrlo kvalitetni i naravno trebaju naći svoje mjesto na tržnicima diljem Hrvatske i diljem Europe. To nije lako i nažalost za neke stvari se nisu naša rješenja. A prije ikakvih rušenja i promjena zakona, rješenje bi moglo biti u zajedničkom istupu, odnosno često spominjanom udruživanju. Išlo bi tada puno lakše, a upravo je udruživanje jedan od primarnih ciljeva novoosnovanog Centra za ekološku proizvodnju i održivi razvoj Vukovar.
Već i u samom nazivu se može naslutiti da je centar, da je funkcija centra da okuplja i udružuje prije svega ekološke proizvođače, ali i druge zainteresirane strane. Zatim radit ćemo na promociji ekološke poljoprivredne proizvodnje za koju na ovom našem području svakako da ima potencijala. I radit ćemo na promociji održivog gospodarskog razvoja Vukovarsko-srijemske županije, što u smislu prirodnih potencijala, a i drugih potencijala koje posjedujemo u našoj zajednici. Recimo, evo, pir, već sam njega spomenuo, pokazalo se da ta žitarica izvanredno uspjeva, da ne trebate baš nikakva posebna za nju vještine, da ga možete prilično dobro proizvesti u smislu kakvoće i količine, ali evo, problem je u tome što ste onda opet primarni proizvođač zrna. Još ako ga nemate uvjetno gdje skladištiti, onda imate teret ili trošak kod drugih, onda oni koji su između vas i potrošača, to znači trgovački lanci ili mlinar ili neko drugi, zaradi na vama. Vi malo, oni, jako, ne sad, kako organizirati proizvođače da pred nas ove problem kako doći do uvjetnog skladišta, uvjetne prerade, onda da barem naprave brašno od toga. Za naše ekološke proizvođače važne funkcije centra bit će i one edukacijske i informacijske. O inputima koji se nalaze na našem tržištu, koji su dostupni, tu mislim na sjemenski materijal, zatim koje su gnojiva dozvoljena, zaštitna sredstva. Zatim informacija vezana za praćenje zakona i zakonskih propisa i promjena, ukoliko dođe do nekih normativnih promjena. S druge strane, CEPR će se baviti projektima, znači realizacijom projekata financiranih iz domaćih fondova i drugih. Izlaz za srednje i male u pravilu neće i ne može biti samo čisto investiranje i prilagodbe, nego i veće radne aktivnosti i otlonka nekim proizvodnjama koje su još uvijek lako utržive, ali marketinški nisu dobro obrađeni, ljudi nisu dobro organizirani. Često i kod ekološkog proizvođača problem kako uopće sačuvati svoj proizvod do prvog trženja. Da? Ima dosta posla i hvala Bogu, da imat ćemo tako centar. Koje su to proizvodnje? To su sve ekološke proizvodnje, dakle, od recimo proizvodnje žitarica, ono što je zanimljiva stvar, ta bezglutenska hrana je sad opći trend i mislim da se tu može jednostavno proizvoditi zato što nikakva posebna znanja i vještina ne treba u odnosu na klasične žitarice, dakle malo više odgovornosti, a s druge strane to su voće i povrće koje opet je dnevno lako utrživo, ali rizici su na čuvanje pa i na sam marketing zato što neke barijere koje su postavljene između proizvođača i tržišta uvijek zahtijevaju neke posebne postupke, ali hvala Bogu tu znači pripomognemo. Kad je pak riječ o širim planovima, tu je i širenje centra na nacionalnu razinu, no dotad još ima vremena. Prvo ćemo početi na udruživanju u našoj županiji, zatim ćemo se širiti dalje na nekakvo nacionalno udruživanje i na međunarodnu suradnju. Tu su još planirane i nekakve prateće aktivnosti, poticanja znanstvene javnosti, na istraživanja u ovom području ekološke proizvodnje, izdavanje edukacijskih ili promaterijala. Utakmica je tek na početku, a kako od početka krenuti uspješno, pokazali su svojim primjerom susjedi iz Centra za organsku proizvodnju Selenča. Ideja nam je da, da bismo premostili ovaj početak, jeli, kad jedno udruženje počinje da radi, da se vežemo na projekte koji su već u okruženju aktuelni. Tako da ćemo odmah s početka već u drugom mjesecu da organizujemo zajedničke aktivnosti sa centrom u Selenči. Dakle, kreću treninzi, edukacije za proizvođače, konferencije, organizuju se međunarodni poslovni susreti u septembru mjesecu, tako da očekujemo da će proizvođači iz Vukovarsko-srijemske županije svakako da budu prisutni. Također imamo još nekih manifestacija tokom godine gdje mogu da izlože svoje proizvode, da predstave svoju proizvodnju, to su prodajne manifestacije. Ono što je zapravo najvažnije za proizvođače jeste da prošire svoje prisustvo na tržištu. Dakle, to nam je prvi cilj, da bi prosto članovi osjetili efekte od udruživanja i onda naravno se priključili u ostale aktivnosti koje možda u prvom koraku ne donose neke financijske efekte, ali dugoročno su vrlo isplativi. Znači, reći i o suradnji zapravo. Pa jeste zapravo suradnje, očekuje se i prekogranični poziv koji ćemo svakako da iskoristimo, očekuje se i dva poziva Dunavske strategije i mi smo već aplicirali za jedan, tako da ćemo samo novu drugu uključiti u to, tako da neće biti nekoga, da kažem, praznog hoda. Činjenica je da smo zajedno jači i da zajedno smo jači kao pregovarači, zajedno obezbeđujemo i kontinuitet u plasmanu, zajednički obezbeđujemo sirovine, zajednički se borimo u pregovorima sa određenim nivoima institucijama, borimo se za prava što povoljnije uslove za poslovanje ekoloških proizvođača. Sami, svako sam, teško da bi mogao da ostvari neki veliki rezultat.
Pa mi smo uspjeli da mnoge stvari uradimo što se tiče Vojvodine. Mi imamo, do duše moram da priznam, imamo odličnu saradnju sa vladom autonomne pokrajine Vojvodine, gde imamo razvijene programe koji podržavaju baš ekološku proizvodnju i u smislu nabavke opreme i u smislu edukacija i u smislu organizacija nastupa na sajmovima, podržavanja naših manifestacija. Tako da sve je to rezultat određenih pregovora i nastupa. Također sve ostalo u regionu smo se povezali sa svim državama u okruženju i to je jedan od rezultata gde smo omogućili izlazak na ta tržišta našim članovima. Kad je pak riječ o Vukovarsko-srijemskoj županiji, zainteresiranih ekoloških proizvođača za pristupanje centru zasad je oko 20, dok ih je na ovom području 60-ak. U našoj županiji nema baš mnogo ekoloških proizvođača ili nisu toliko upoznati sa mogućnostima, pa upravo u tome ja vidim potencijal. Znači, ne gledamo to kao nešto negativno, već baš naprotiv pozitivno i upravo ćemo na tome raditi da malo više govorimo o ovom u javnosti, trudit ćemo se da što više surađujemo sa medijima, svakako planiramo izraditi web stranicu gdje će se i naši članovi moći i informirati i educirati o aktivnostima, možda pokrenuti i nekakav mali prostor na stranicama županije o ekološkoj proizvodnji kako bi i na taj način informirali širu javnost. Trenutno imamo neki 20-ak proizvođača koji bi bili spremni na suradnju, ali ih ima i više, ima ih nekih 60-ak. E sad, kažem, ja vidim potencijal svakako da se ekološka proizvodnja širi dalje. Održivi razvoj ekološke proizvodnje je nešto što se sve više potencira i u svijetu i u Evropi. Mi kao ravničarski kraj zaista imamo veliki potencijal. Kojem je zaista krajnje vrijeme da se iskoristi, inače će u 2016. ponovno sve ostati na praznim pričama i zatvaranju obiteljsko-poljoprivrednih gospodarstava diljem Slavonije i Hrvatske. Poljoprivredna zadruga Napredak iz Županje organizirala je drugo po redu predavanje za svoje kooperante. Cilj je unaprijediti znanje i čuti struku te primijeniti u proizvodnji. Ono što je dobro unatoč činjenici da je riječ o jednoj od najvećih zadruga u Hrvatskoj, da je odziv na predavanje iznimno veliki i da mu se kooperanti ove poljoprivredne zadruge rado odazivaju. Jedan za drugim stizali su poljoprivrednici na još jedno stručno predavanje u organizaciji Napretka s kojim imaju dugogodišnju dobru kooperantsku suradnju. Uskoro će u njive. Sjetva je pred vratima. Svaki savjet dobro dođe. Đuka Matinac iz Gradišta odavno je, kaže, shvatio da ako želiš biti uspješan, moraš okrenuti stranicu u knjizi i zaboraviti onu poznatu rečenicu. Tako je moj dado radio. Pa pretežno se sve uspije. Primijeniti se, on se mora slušati. Jer ono naše starinsko što smo mi radili ne prolazi više. Nego se mora početi ta struka slušati i ovo stvarno predavanje dobro dođe poljoprivrednicima nama, ratarima. Pa ove novosti koje čujemo, novine i kod nas u Hrvatskoj, u Evropi, ta globalizacija, da se uklopimo u sve to, da probamo što možemo više izvući. Razloge zbog kojih dolazite? Da, razloge i čujemo i educiramo se i tako od stručnjaka. Ali to sve što se sad primjenjuje ide se na da bude jeftinija nama proizvodnja, ta na primjer analiza tla i ovo, da vidimo gnojivo, da manje ga koristimo, ali da ga kvalitetno koristimo po tim što oni nama savjetuju. Tako su između ostalog na predavanjima slušali o sjemenu i zaštiti kukuruza. Budući da nam je sjetva pred vratima, od stručnjaka su čuli na što treba obratiti pozornost. Biti prije svega na izbor hibrida kukuruza koji je vrlo bitan, svaki hibrid ima svoj potencijal prinosa. Isto tako, znači, svaki hibrid odabrati upravo za onaj tip tla za koji najbolje odgovara pojedini hibrid, gdje može i najviše dati prinosa, što je u biti najbitnije samom proizvođaču. Iza toga vrlo bitno je, znači, ukloniti korove, znači izabrati dobru zaštitu, kvalitetnu zaštitu s kojom u biti se može pustiti da ta kultura raste i razvija se i da svoj pun potencijal. Tlo je kao ljudski organizam. Treba ga pravilno i kvalitetno hraniti i jednako tako ispitivati kako bi se dobila prava slika koji sortiment sijati bez obzira o kojoj ratarskoj kulturi riječ. Obično se zna čuti među ratarima kako su vjerni jednom sortimentu jer se pokazao kao dobar.
tlo u nedostatku novca, tek rijetki ispituju. Pa slažem se s tim upravo iz razloga što je dosta na ovom našem kraju nekako izbačena ta osnovna gnojidba fosforom i kalijem koja je vrlo, vrlo bitna i koja je u biti nenadoknadiva u samoj proizvodnji. Upravo radi toga je jako bitno znati koliko je potrebno određenih hranjiva, pogotovo tih mikroelementa kao što su dušik, fosfor i kalij u tlu, a to se jedino može napraviti analizom tla. I upravo prema toj analizi pripremiti i napraviti gnojidbu upravo onako adekvatno koliko je potrebno, znači za da se iskoristi sva potencijal tog kukuruza koji on može dati. Ja jesam i ispitao tlo i asortiment po preporuci ovih struka što ima predavanje. Pretežno se s njima konzultiram i uzimam ove sorte što sijem kukuruza, soju, što jesu, ali uzimam i nove što preporučuju i sam zadovoljan s time. Pa imam repu, imam suncokret, imam soju, kukuruz, imam maru, silažne. Prosjek je bude dobar, sve zavisi vam i od godine. Ako nije kišna, sušna, onda to nas malo, pretežno slušamo prognoze pa uzimamo te hibride koji su za godinu. Jer nam je oni preporuku dalje, hoće biti kišna, hoće biti sušna, a ima sad i za kišu hibrida i za sušu koji podnose sušu. Jedan inženjer, nažalost nema ga više, rekao je da se tlo varati ne može. Možeš ga jednu godinu prevariti nikad više. Moraš u njega ulagati, moraš s njim živjeti, tako da jedni bez drugih ne možemo. 6 godina sa svojim proizvodima na tržištu u Hrvatskoj je i Agronika. Predstavnici te kuće uz već postojeće proizvode poljoprivrednike su upoznali i s novim preparatima. Imamo nešto novo, sad evo Unistat koji također za tretiranje zemljišta nam stiže u najavi nam inokulant za silažu, onako isto jedan bum što smo napravili pored svih naših proizvoda i opet napominjem, svi su organskog porijekla, potpuno su prirodni za ekološku i tradicionalnu proizvodnju. I svoje lepeze proizvoda poljoprivrednicima su pred sjetvu izdvojili jedan svoj proizvod kojeg su im preporučili iz niz razloga. Za proljetnu sjetvu, evo prije znači same sjetve Unistart koji je mikrobiološko gnojivo koje potpomaže da se sva one elemente koje ste unijeli što prije razgrade, da ih biljka mlada koja ima odmah u startu, da može da bude jača, bolje do korijenog sistema, bolje da ima lisnu masu i naravno nikako ne zaboraviti naš slavoles nanijeti na samo sjeme kako bi povećali energiju klijanja, kako bi smjeli ujednačene biljke. Stručnim predavanjima odaziva se u prosjeku 150 kooperanata poljoprivredne zadruge Napredak. To je dobar odaziv i potvrda da poljoprivrednici žele ovakva predavanja i smatraju da su im potrebna. Shvatili smo eto, u ovoj već 21. godini tradicionalno ta održavanja da ipak ljudima to dobro dođe. Ja uvijek naglašavam osnovni cilj je dakle da se međusobno educiramo, da uvijek dođu do novih spoznaja, do noviteta. Uz taj dio ponovimo, uvijek se podsjetimo i na postulate, osnovne postulate ratarenja, da ne zaboravimo jer njih se ne smije zaboraviti. Ako se zanemare, to se automatski reflektira na prinos. Kao što se na prinos reflektiraju i nova dostignuća. Jer kao što reče ratar s početka naše priče, ako želiš sebi dobro i da ti zemlja rodi, bez struke ne možeš. Primjenom savjeta i ulaganjem, bez obzira na godinu, dobiješ. Ne smijemo biti onako tvrdoglavi, jer ipak struka znači jako puno. Columbaris hibrid iz FAO skupine 500. Hibrid kukuruza koji pripada novoj generaciji i stoga ga krase sve karakteristike i osobine koje nameće tržište novim zahtjevima i standardima u proizvodnji kukuruza. Novi zuban u srednje kasnom segmentu dozrijevanja svrstava ga na sam početak grupe dozrijevanja FAO 500. Novija genetika koju krasi vrlo visoki proizvodni potencijal zrna uz vrlo brzo otpuštanje vlage, ali i optimalno rješenje za sve one proizvođače koji kukuruz beru u klipu i spremaju u košare. Zahvaljujući izrazito jako ranom vigoru, vrlo dobro se nosi s eventualnim kasnim proljetnim zahlađenjima, te stresnim uvjetima u proizvodnji, osobito u trenucima suše i visokih temperatura. Brzina
Brzi razvoj korijenovog sustava u kombinaciji s kasnijim Stegrin efektom osigurava mu vrlo visoku rodnost na gotovo svim tipovima tala. Stabljika je uobičajene visine za hibrid iz ove skupine dozrijevanja, vrlo čvrsta i stabilna, visoko tolerantna na pojavu i razvoj bolesti koje bi mogle dovesti do pucanja i loma. Klip je velik, krupan, cilindričan i u pravilu redovito ispunjen do vrha sa 18 do 20 redova zrna. Zrno je u tipu zubana, srednje krupno i vrlo dubokog profila, vrlo lijepe, intenzivne narančaste boje te vrlo visoke hektolitonske mase zrna, što ga svrstava u predvodnika novije generacije kasnijeg segmenta dozrijevanja namijenjenoga za visoko intenzivnu proizvodnju zrna. Također, zrno je izuzetnih kvalitativnih i hranidbenih parametara, za što je zaslužna vrlo visoka tolerantnost hibrida na razvoj bolesti. Za proizvodnju zrna preporučeni sklop u žetvi trebao bi biti od 65 do 70 tisuća biljaka, dok je za berbu u klipu optimalno osigurati 65 tisuća biljaka po hektaru. Vinkovo, Vincekovo, Vincelovo, Vinceće, sve su to nazivi za isti vinogradarski blagdan koji označava početak vinogradarske godine. Na taj dan na trs koji se simbolično reže, vješaju se kobasice i zalije ga se s malo vina uz molitvu da godina bude rodna. Vinkovo su zajedno s brojnim prijateljima u vinogradarskoj kući Goldschmidt na Vučedolu obilježili i u Vupiku, koji je prošle godine proizveo 800 tisuća litara ovog božanskog nektara za zemaljska stvorenja. Svevišnjem se najprije obrati molitvom kako bi godina bila rodna i plodna, ne samo u vinogradu, već i u cijeloj ravnici. Blagoslovi cijelu gospodarsku i poljodjelsku godinu našoj Vukovarsko-srijemskoj županiji, da nam urodi svakim obiljem, da nam bude dosta kruha, šunke, vina i kulina. Neka sveti Vinko, što ga slavimo, zaštitnik vinogradara i vinograda, podupre ove naše želje, a ti, dobri oče, u svojoj očinskoj ljubavi primi i usliši po Kristu, gospodinu našem. Amen. Nakon molitve uslijedilo je rezanje trsa. S trsa se nekoć običavalo odrezati nekoliko ključića te ostaviti u posudu s vodom i spremiti na toplo mjesto. Kada bi potjerao, tada se prognozirala nastupajuća godina. Tradicija je uvijek odrezati što više grančica, jer upravo mi tražimo i aspekt kvalitete i aspekt količina. Ako ćemo porezati što više grančica, u principu ćemo imati što bolju kvalitetu. A ne smijemo previše odrezati,
jer i količine su nam bitne u svemu tome. Kažu što duža kobasica i veća slanina i sve ostalo priželjkuje se veći grozd, kvalitetniji svakako. Upravo tako, jer veći grozd u principu nam daje, što sam rekao, tu količinu, međutim daje i taj aspekt kvalitete. Kvaliteta je najbitnija s obzirom na zahtjevno tržište koje sada imamo. Mi moramo svake godine i što više raditi na kvaliteti našega vina da bi u principu ostvarivali sve bolje i bolje rezultate. Zašto se zaljeva mladim vinom? Pa sa mladim vinom, mi uvijek zalivamo mladim vinom, u principu krstimo taj nasad i vraćamo tom nasadu, tom čokotu vinove loze, ono što je on nama u principu dao. S Vinkovim započinje vinogradarska godina. Ako bude kao prošlogodišnja, vinogradari će ponovno trljati ruke. Ovdje u Vupikovim rodnim vinogradima proizvedeno je 1.300.000 kilograma grožđa, od kojeg su dobili 800.000 litara vina. 2015. je bio rekordan. Ja mislim da nikad nismo ostvarili takav urod ovdje u Vupiku prema onim podacima koje imamo. Koji su podaci? Se, pa ovdje smo proizveli 1.300.000 kila grožđa, od koje smo napravili neki 800.000 litara vina. Dobro, koja je sorta najčešća? Najčešća sorta je graševina. U svim našim nasadima koje imamo, najčešća sorta je graševina. No, pored graševine, mi imamo i crni sortiment tipa Frankovke, Pinoa crnih, Cabernet Sauvignona, imamo rajnskog rizlinga od bijelog sortimenta. Na 120 hektara se nalaze Vupikove površine. No, pored tih 120 hektara, mi imamo 65 kooperanata, naših kooperanata iz ove regije, od kojih također kupujemo grožđe. Vukovarci su ponosni na svoj Vupik jer je perjanica njihova gospodarstva, pa su razumljivo stoga i mnoge želje zazvane na Vinkovo usmjerene ka još boljem sutra i još većoj rodnosti. Pa je, Vupik je uistinu jedan, možemo reći, brend Vukovara u gospodarskom smislu. Posebice nas raduje evo što je odnedavno i na čelu ove tvrtke jedan čovjek iz Vukovara, mlad čovjek, ali sa ogromnim iskustvom, i vjerujemo da će im sljedeća godina biti još uspješnija. Posebice raduje što evo imaju namjeru se širiti prvenstveno u portlarskoj kulturi, gdje su već aplicirali na europske fondove, i vjerujemo da će u tome i uspjeti kako bi se otvorio i novi broj radnih mjesta. I uistinu su oni jedan od nositelja gospodarstva grada Vukovara. Rezali ste evo grančice loze, zaljevali ste. Pa jesmo, stara tradicija, možemo reći, ovog našeg srijemskog kraja, oduvijek poznati po dobrim vinima, kako se ono kaže, u vinu je istina, samo umjereno i veselo. Kažemo, bolje da propadne selo nego običaj, ali nećemo da propadne običaj i tradicija, ali ni selo, pa zato razvoj povrtarstva, vinogradarstva, častva u našem kraju je izuzetno bitno za opstanak sela, opstanak ovog našeg kraja i radnih mjesta, za ostanje odlaska mladih. I evo čestitke Vupiku što dobro ulaže i u vinogradarstvo i nasadu i ostalu dijelu svoje proizvodnje, i želja suradnja bolja sa OPG-ovima, domaćinstvima, jednopartnerski odnosi i Vupika i Pika i svih naših ovdje poljoprivrednih proizvođača sa malim proizvođačima za boljitak našeg kraja. U ovoj priči na Vinkovo u vinogradarskoj kući Goldschmidt svoje mjesto pod suncem pronašla i turistička zajednica grada Vukovara, jedan od pokretača ove vinogradarske priče. Prije 17 godina turistička zajednica grada Vukovara je započela priču o oživljavanju tradicijske manifestacije Vinkovo na Vučedolu, jer Vinkovo, Vincencije, kako god se zove kod nas u našem kraju, ili Vincekovo šire u Hrvatskoj, je uvijek bila tradicija vinorodnog područja. Možda je neko vrijeme bila malo zamrla i naša želja bila da to živimo. Kako smo s time krenuli u suradnji s Vupikom, evo to se nastavilo i ovo je 17. godina da mi u suradnji s Vupikom to organiziramo. Naravno da su oni veća firma i naravno da oni više toga financiraju, ali tradicija je tradicija, običaji su lijepi i kaže se bolje da nestane sela nego običaja, i nama je drago da smo ostali u toj priči, jer turistička zajednica treba imati svoje mjesto upravo o revitalizaciji i oživljavanju tradicije. Svemu ovome još ćemo dodati. In vino veritas, u vinu je istina, jer sve ovo bilo je vinu u čast. Toliko u ovom izdanju Zlatne doline. Poljoprivredne teme na programu su i sljedeći tjedan u isto vrijeme. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.